I ćao ljudi, danas ću pokazati kako obiti brava bez ključa. Sada kameru stavim ovdje. Da vam pokazam, znači ključ može lako da se to... Ključ može vidjeti lako. Eto, znači sad uzmem to sa žicom, radi kao... Znači, samo uzmete dole i nariktate ovako. Znači, op. Evo, obio sam ju, evo je. Znači, obio sam, eto te. E, sad ću ja nju vrat. Eto. To je to, klikajte subscribe i bacite komentar.